Mislav Kolakušić, do sada je uvijek bilo tri Hrvata, tri stranke. Po prvi puta se dogodilo da tri Hrvata imaju jednu stranku. Upravo tako. Znači, što govorim već nekoliko godina, nije istina da dovoljan broj birača ne izlazi na izbore i da zbog toga pobjeđuje HDZ. To jednostavno nije istina. 65% građana na svakim izborima bira sve osim HDZ-a. Znači, mi imamo dovoljno glasača da pobjedimo HDZ, ajmo reći tako, u prvom krugu. Međutim, do sada je bila praksa da apsolutno svaki naš političar želi imati svoju stranku. Moram priznati i ja sam bio tako. I ja sam imao svoju nezavisnu listu, smatrao sam da je najbolji put da se ide sa jednom građanskom listom na koje neće biti političari, da mi građani ujedinjeni možemo pobijediti HDZ. Pošto ja smatram da je HDZ najveće zlo znači, u Republici Hrvatskoj. Međutim, ne slažem se sa brojnim drugima koji smatraju da je predsjednik HDZ-a problem. Pa to nije isto. Znači imali smo Sanadera, korupcija je bila do neba. Otišao Sanader, došao Karamarko, korupcija došla do granica Svemira. Otišao Karamarko, došao Plenković, prešli smo sve granice Svemira. Znači u čemu je problem? Nije problem samo u predsjednicima strana, nego je problem i u tisućama članova HDZ-a koji provode korupciju na terenu. Zbog toga ih mi moramo maknuti. A možemo ih maknuti jedino ako sada bude 20 Hrvata, jedna stranka, ali, ali, a ne tri, ali, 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 tri stranke. Vidim nitko od političara koji žele aktivno sudjelovati u ovim izborima, bez obzira što idu u neke koalicije, nisu se odrekli svog političkog subjektiviteta i svoje stranke. Zašto to rade? Da bi bili prebjezi, žetončići? Pa o, ovo što mi radimo je znači prvi puta u Hrvatskoj. Znači ovdje smo mi, možemo reći, pravi istinski pioniri. Gdje sva trojca smo se odrekli, znači, do tadašnjeg vlastitog političkog identiteta. Znači, kolega Ivan Lovrinović odrekao se svoje stranke, kolega Ivan Vilibor Sinčić svoje stranke, ja sam se odrekao, znači, svoje nezavisne liste, razgovarali smo, još sa nekim drugim ljudima koji želimo da nam se pridruže i da vlastitim primjerom pokažemo i drugim strankama i drugim. Jer u Hrvatskoj je prepuna stranaka, jedan čovjek, jedna stranka, ali doslovno. Te stranke nemaju niti jednog člana. Dobro, ali... Doslovno nemaju. Prava i pravda, koliko sam uspio shvatiti, otvorena je za sve ili barem za većinu. Na kraju krajeva u svojoj strukturi imate još i dva upražnjena mjesta pod predsjednika na osnivačkoj skupštini. Rekli ste da tu čekate prave i kvalitetne ljude. Naziru li se oni? Pa ostavili smo tri potpredsjednička mjesta, što znači svatko ko nam se pridružuje, a da nosi stranku i da ima barem više od tri člana, znači dobit će potpredsjedničko mjesto što znači potpuno pravo odlučivanja, dogovaranja, znači bit će ravnopravni član naše zajednice. Znači naša stranka nije osmišljena, predsjednik odlučuje svemu nego predsjedništvo, znači ja predstavljam stranku prema van kao i svaki drugi potpredsjednik. i vrlo gusto će biti na ovim izborima bez obzira što je vaš nekakav bio ideal, francuski i poljski model gdje su se apsolutno svi grupirali protiv vladajućih stranaka i u tome su bez problema uspjele mi nažalost nalazimo se na dnu političke kulture dakle kod nas još ljudi uvijek ne shvaćaju da politika određuje svaki trenutak njihovog života od njihovog rođenja pa do same smrti znači da li imate pravo na liječenje nemate koliko vas to liječenje košta kako možete doći do stana kako ne možete koje je vaše pravo da, da školujete djecu jel to školovanje bez sve o tome odlučuje politika nitko drugi politika odlučuje i je li trava u parkiću pošišana ili nije sve odlučuje politika jel se skuplja lišća ili ne znači svaki miliju. naši građani jednostavno to još ne znaju zašto zato što je namjerno to izbačeno iz sustava edukacije. Ja sam išao u srednju upravnu školu, koja je vjerojatno najbolja škola koja se tiče prava, ja mislim, u cijelom svijetu. Zato što vi sa 13-14 godina počinite učiti sve, filozofiju, logiku, teoriju države, teoriju prava. Imate konkretne predmete, imate računovodstvo, imate daklografiju, imate stenografiju. Dakle, vi počinjete se razvijati u punom smislu pravnika sa jednim ogromnom količinom znanja koju dobivate i tu vam se stvara prava ljubav. Vi shvatite, Čemu služi pravo? Onda nije neobično što se vaša stranka zove Pravo i Pravda kad ste od 13. godine posvećeni tim vrijednostima. Upravo tako. Pravo ima samo jedan smisao, a to je da se ostvaruje pravda. Šta je pravo? Pravo je skup moralnih običaja na određenom teritoriju. Pa ne možemo Misliti da pravo može biti univerzalno, da vi možete imati pravo u jednoj tradicionalnoj muslimanskoj državi isto kao na primjer na Islandu. Naravno da ne. I to nije niti definicija prava. Definicija prava je skup običaja i pogleda na točno određenom području u određeno vrijeme. Ali u svakome je poimanje pravde jednako. Znači pravdu svi osjećamo. Zašto? Zato što je pravda unutrašnji osjećaj. A pravo je nešto što je napisano da bi svi građani na tom teritoriju mogli dobiti unutrašnji osjećaj pravde. A vi ste taj koji to pravo i pravdu zbilja žele provoditi, a ne zloupotrebljavati. Vladajuća kasta koja je na čelu oni uzimaju isto tako, koriste te termine pravo i pravda, ali samo dok im treba kad je riječ o provođenju te prave i pravde oni rade nered oni rade kriminal oni rade korupciju oni govore o pravu ali pravdu nisu nikada izgovorili zato što je to unutarnji osjećaj i oni to ne mogu prevaliti preko jezika oni znaju da, da je to to jednostavno nije u njihovoj duši ja nisam nikada od njih čuo od strane HDZ-a, nikada da je izgovorio tu riječ ta riječ njima ne pristaje vi ste ono brutalno ste iskreni u svojim nastupima. Ta istina nerijetko nije dobro prihvaćena i boli jako. Mnoge je jako zaboljalo 2019. godine kada ste nakon senzacionalnog uspjeha, po nekim 8-9% ste tada imali, po drugim projekcijama čak i do 17%, kada ste sasuli građanima ono istinu i rekli ako neću dobiti 600.000 glasova, neću se niti kandidirati. Vi ste to zbilja napravili, niste se pojavili na prošlim parlamentarnim izborima, sad ste eto tu. Znači, čovjekov integritet, čovjekov unutarnji osjećaj pravde i poštenja je nešto što mora biti u svakome. Držanje riječi, imamo one stare narodne, ljudi se drže za riječ, a volovi za rogove. Znači, ja svoju riječ uvijek sam održao. Znači, uvijek uvijek ljudi koji glasaju za mene i koji su me pratili kroz sve ovo vrijeme znaju da nikada nisam napravio nešto suprotno od onoga što sam rekao a što sad tražite ja onda od glasa? zašto sam ja onda rekao da samo isključivo ću ići na parlamentarne izbore ako osvojim šestonula glasova na predsjedničkim zato što vam to daje legitimitet onome što sam ja govorio govorio sam da sve male stranke se moraju maknuti i ujediniti. Na tim izborima je Škoro osvojio više glasova od mene i ja sam održao svoju riječ i nisam išao. Ljudi kažu otišao sam u Europski parlament. Pa da smo otišli, da sam osnovao stranku i ušao u sabor, osvojio bi deset zastupnika. Deset zastupnika je 20 milijuna kuna iz državnog proračuna. Prema tome sigurno novac nije. Nego držanje svoje riječi. I zato ljudi znaju, kad ja kažem da ću očistiti Hrvatsku od HDZ-a, da ću očistiti hrvatsko pravosuđe to će tako i dogoditi se. I dalje imate tu silnu energiju da... Absolutno. U kojem roku namjeravate očistiti Hrvatsku? Ha, u roku kada će biti znači, stvorena jedna opcija koja će to podržavati. Već sam puno puta i u prošlosti govorio. Biti jedan ministar pravosuđa koji za sebe nema 76 ruku, taj ne može ništa jer vi morate mijenjati sve propise dakle, morate mijenjati kaznene propise procesne dakle, materijalne sve to? morate promijeniti dakle, želite živi... živjeti u uvjerenju da jedan čovjek može objediniti tri ključne funkcije u državi predsjednika vlade ministra pravosuđa i ministra policije znači mi igramo liga u hrvatskoj je liga sa jako puno stranaka znači jako puno stranaka kao i hrvatska nogometna liga svi svaki klub ima svoje navijače Ama baš svaki. Da izađe svih 160 stranaka na parlamentarne izbore, svih 160 će dobiti glas. Zato sam ja u kandidaturi za predsjednika Republike Hrvatske rekao da mi možemo brzo promijeniti Hrvatsku samo u jednom slučaju. Davanja glas meni za predsjednika. Nakon toga idemo na referendum za izmjenu ustava Republike Hrvatske. Mijenjamo se u predsjednički sustav kakav je u Francuskoj. Znači, Francuska je šta? Polopredsjednički sustav. Ne, Francuska je čisti predsjednički sustav. Znači, a Francuska je, koliko ja znam, temelj demokracije, moderne demokracije. I svi tog Makrona dižu u nebo. Tamo je, tamo niko živ ne zna, niti u Francuskoj, niti izvan Francuske. Je ko je premijer? Pa to niko živ ne zna. I nebitna je ta osoba. Ta osoba je potpuno nebitna. Ona ne odlučuje o ničemu. O svemu odlučuje tko? Onaj kome je najviše građana dao. I ja znam da u trenutku kada bi mi se vratili na predsjednički sustav da bi Hrvatsku bilo moguće promijeniti odmah. Znači, pa evo, ja, evo ovako vam je najbolji, znači išao vam je u Francuskoj novi Zakon nedavno o strancima koji smo imali Macronova stranka je željela da možete dobiti državljanstvo čim ilegalno pređete granicu i odmah ste vi Francuz, naravno tu je jako puno glasova. Uh, iz ID-a su naivno rekli mi ćemo u redu, ali mi tražimo 47 amadmana, sve izmjene moraju biti. Macron je rekao nema nikakvog problema. Sve vaše izmjene ćemo staviti u zakon. Svi su izglasali. Šta je napravio sutra dan Macron? Poslo je na svoj Ustavni sud je poslao zakon i Ustavni sud je ukinuo svih 47 odredbi od id -a. I sad onda oni kukaju tamo nešto, plaću. Pa ono, dragi moji, pa stvarno ste prenajemni. Ovih pet godina u Europarlamentu raširilo vam je vidike. Vidjeli ste točno kako to funkcionira. Bilo je dobrih dana, bilo je tužnih dana. Gdje se zapravo donašaju odluke? Da. Koja je uloga Sabora, koja je uloga Europarlamenta? Znači, Hrvatski Sabor je nebitan. On je na najnebitnije mjesto. Znači, u cijeloj strukturi Hrvatske države Hrvatski Sabor je apsolutno nebitan. Zato što se sve odluke donose u takozvanom trijalogu između Europskog parlamenta, Europskog vijeća i Europske komisije. Znači, mi tu samo implementiramo ono što je tamo doneseno znači ko ono čuvar ono državnog pečata lupač, lupač državnog štambilja potpuno svejedno znači davanje nekog velikog e, e, saboru ništa sabor je jedino bitan znači u trenutku 76. ruku kada sva vlast znači sva vlast kao da imamo predsjednički sustav kao da imamo kraljevski sustav kao da imamo carstvo prelazi u ruke premijera znači ministri pa vidimo 36, 30, 40, 52 ministra da je otišlo nikom ništa. Zašto? Zato jer oni su manje figure od ičega. Oni nisu ni resica na zastavi. Oni su potpuno nebitni. Premijer u, u ovom sustavu donosi apsolutno sve odluke. Pa vidimo kako nam se ismijavao sa izborom Turudića za glavnog državnog odvjetnika Pa su se ismijavali 2017, 2018, 2019 da želite spojiti sve te funkcije u svojoj osobi. A to imamo na dijelu ovdje u zadnjih pet godina. Ja, ali znači kad imate sve medije u rukama, onda možete i kad ljudi, kad ljudi prate pet medija koji svaki isto prenosi, onda oni vjeruju onome što prenosi, je li jednostavno, pa ako je njih pet to reklo, to smo vidjeli u covidu, pa kako, pa mora da je to istina, kad u svim državama je isto, svi mediji isto govore. To je jednostavno tako. Vi možete ljude kada držite puno medija, koji su kao različitih ideoloških pozicija, kao na primjer večernje je različit od indeksa. Pa to je kao da kažete da je HDZ s Plenkovićem Tuđmanov HDZ. Pa više Tomaševiće možemo ima s Tuđmanovim HDZ-om nego, uh, nego Plenkovićev HDZ danas sa tim. Znači on nema nikakve veze sa Hrvatskom strankom centra i desnice. Nikakve veze. Znači oni su Potpuno isti. Samo što je njihova percepcija kroz medije se širi da oni nisu isti. Pa oni glasaju za Istanbulsku. Oni rade sve isto. Ali kako tumačite zapravo zbilju da ti ljudi koji upravljaju u Hrvatskoj, koji su na ključnim pozicijama, rade to za 3.500 eura, za 3.100 eura, dok običan, prosječan, dobar menadžer u Hrvatskoj zarađuje 20 tisuća. Ali to je altruizam. To je tolika ljubav za Hrvatsku, tih ljudi da su spremni raditi de facto ispod cijene. Pa tu dolazimo do ovih situacija koje su svakodnevne u hrvatskoj politici dok je HDZ na vlasti, gdje je onda Sanader za par desetaka urucije. ili stotina miliona Eura prodaje naše. Pa to se događa Zato i danas. Zato imamo korupciju. Pa oni ne mogu platiti i podmiriti jedne troškove. Vi kada ste na višoj razini, pa vama troškovi rastu u nebo. Znači, kada je prilikom sastavljanje jedne vlade, da sad ne, ne iznosim baš precizne podatke, jer se radi o ljudima čije ime nemam dopuštenje iznositi. Znači, kada je jedan od naših premijera htio sastaviti najbolju vladu, u Republici Hrvatskoj, da dođu najbolji dokazani direktori, znači najboljih tvrtki, da dođu i da budu ministri u vladi. Prvo se digao jedan i rekao je ovako, znači moj kredit za kuću u Zagrebu je toliko i toliko. Proška. Moj kredit za dva apartmana koje sam kupio je toliko i toliko. Dva automobila toliko i toliko, toliko i toliko. Znači ja nemam za podmiriti to nemam za, za, samo za ova prva dva kredita, znači ja da postanem, moram ostati bez sve imovine koje imam, moram se rastati od žene, djeca odlaze, sve odlaze, Znači, ja to ne mogu podmiriti bez te plaće koje imam. Pa nemaju plaće ministri u Njemačkoj zato da bi oni imali visoke plaće, nego zato da biste mogli privući najbolje što imate u politiku. Ali obrnuto je proporcionalno, u većini slučajeva se to znalo zbilja dokazati, da prihode koje ostvaraju i ministri i ključni ljudi ne odgovaraju vrijednosti njihove imovine. Hoćete li vi to provjeravati? Pa o tome sam govorio već sto puta. Znači, vi možete u 15 dana pohapsiti sve koje treba pohapsiti. U 15 dana. Znači, znači, pa samo dođete, znači, samo se dođe, sve, sve podatke ima, znači, znači, porezna, samo ne stanete na, na mama, tata, sin. Odete i mrvicu dalje zagrabite i vidite da ljudi za pet života nisu zaradili. Oganjaju se bakice koje prodaju sir. Tako je, tako je, pa to, to, će, to, to će se raj, dok je uvijek ovakav HDZ na vlasti, to će biti i tako. Ta ista bakica, recimo, ne može sudjelovati u... Znači, što je ključno? Što oni žele proizvesti kod naroda? žele proizvesti ono, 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 Zatim. Sundance kako li se već zvali, gdje je narod obožava lopove. Gdje narod, ono, Alan Delon kad je bio negativac u tim filmovima. Ja ne znam sad koji su novi negativci, jer ovi novi filmovi nisu za mene. Znači, onda, i onda imate publiku koja se srodi i zaljubi u negativca. Znači, njihova želja je, pa nema veze što oni kradu, nema veze, pa ja bi ukro kad bi bio u njihovoj. Ali tako imamo siromašne države. Taj nerv suca, pravednika, koji vas je pratio, nije vas napustio niti danas? Pa nije i ne može me napustiti. Je... Ne može me napustiti. Znači, mogu, mogu, mogu napustiti samo ako birači kažu, ne, ne želimo glasa za tebe, ne sviđa nam se to što pričaš, onda ja odlazim. Ako su birači za mene, pa nikome ne može. Znači. U ovom trenutku s kim se vidite u društvu? Sa svima, s nekima? Pa ja govorim uvijek isto. Znači, ako želimo maknuti HDZ s vlasti, ako, ako, okupimo široku koaliciju, znači koja je ili kordon saniter koji obuhvaća sve, znači kordon saniter, znači koalicija vam je uvijek ideološka. Znači, uvijek ideološka i koaliciju uvijek vodi, vodi predsjednik te najveće stranke. Kordo, znači u većini slučajeva kao u Hrvatskoj, kad je to poljeno 33% HDZ, 33% ljevo, 33% desno, s time da taj treći put uvijek zahvaća jedan mali dio znači, i ljevog i desnog, pa ovisno o kojim izborima ko zahvati, ali podjela u Hrvatskoj je matematički čista. 33 HDZ, 33 ljevo, 33 desno. I to je to. Znači u tom slučaju nema pobjede. Dalje ostaje HDZ. Ili, ako kažem, sad dolazimo do onog logičnog i zdravo razumskog problema. Ok, evo, 40% ostvari ljevica. S kim ona ide u koaliciju da makne HDZ? S HDZ-om? Ne s HDZ-om. S nekim s desnice? Wow, kako sad to? A zašto ste onda omogućili opće HDZ u vrijeme da se kupuje i da se radi sve to? Umjesto da se odmah išlo i odmah ga se makne. Da, trenutno pregrupiranje... Ako, neko s desnice... S kim ćete ići rušiti HDZ ili idete direktno s HDZ-om? S kim? Šta? Kako? Znači, matematika i osnovna logika je vrlo jednostavna. Vi ste najcitiraniji hrvatski političar zapravo. Nema toga. Ne da govorimo samo o Europarlamentu. Znači... 250 milijuna vaše jedno obraćanje ima rič veći nego tri udarna termina, tri nacionalne Absolutno. televizije. Su... Znači, znači doseg mojih govora je, je znači čist. Znači dođete, zbrajate i dobijete... To je nešto što vam zapravo snagu ono dajete, priča to je nešto što dostupu... vam daje snagu da se tako ponašate. Apsolutno. Znači apsolutno Vi risposti... da nisam dobio, znači ali šta je problem, mislim problem. Ja sam danas nekoliko puta popularniji u Francuskoj, Kanadi, Slovačkoj i Rumunjskoj. Nekoliko puta nego u Hrvatskoj dobro uspješno ste iskoristili, to je jednostavno tako uspješno ste iskoristili tu govornicu europarlamenta govorili ste jezikom razumljivim ljudima i citirani ste posvuda od indije kine amerike kanade vaš post sa trudom je nemjerljivi su bili da sad je najjači definitivno s bankama znači s bankama je sada vidjelo preko 20 milijuna ljudi znači ko sam i što sam ja Znači, ja sam dečko Strešnjevke, znači čovjek koji je išlo bolje, lošije u školi, koji nikada nije odustajao. Ja sam čovjek koji je bio pet godina poduzetnik, čovjek koji je 12 godina čekao da postane sudac. Ja sam ostvario svoj san. Moj jedini cilj u životu je bilo da budem sudac Trgovačkog suda. Ja sam ga ostvario, dao sam otkaz koji je stupio na snagu dva dana prije izbora, znači ja sam čovjek, mali običan čovjek, ali koji se ne predaje. Izrealno I koji je... koristi priliku i koji razmišlja, koji ne odustaje. Znači, ja kad sam došao u Europski parlament, nit me je ko slušao, nit je ko obraćao pažnju, ali bio sam uporan. Svako ko je uporan i puno radi. Znači, da biste vi mogli 60 sekundi izreći, to je potrebno Jako, jako puno razmišljanja, jako puno rada, jako puno činjenica. Znači tih 60 sekundi ne, ne sužava se od 120, to se sužava od 15 minuta, pa sve manje, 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 manje. Je li vam žao onog trenutka kada ste izašli iz trgovačkog suda sa dvije kutije ispod miške? Vam pa to je tužno bilo, je vam... da. Je li vam žao što ste izgubili mogućnost da budete na sudačkoj plaći do svoje 70. godine. Ljudi zapravo zaboravljaju da ste vi tada svoj život i suca, svoje dotadašnje navike, svoj obiteljski život odlučili staviti na kocku. Dakle, mogli ste biti mirni da. do 70. godine. Znači, sudačka dužnost u Republici Hrvatskoj je stalna. Znači, niko vas ne može smijeniti. Znači, oni su u meni pričali svakakve gluposti, ali ono što imamo, znači, statističke podatke, znači, 200% norme a ovi drugi svi ostvaraju 100. I tako svake godine. Vrlo zanimljivo. Znači, ja sam shvatio da ja ne mogu putem prava koje pišu ljudi da bude nepravo ostvariti pravdu. Ja sam se trudio. Pokušavao sam koristiti ustav. Pozivao se na ustavu, predstečajni nagodobama, agrokoru, brojnim drugim predmetima vezani uz telekome, banke, ja sam to pokušao. Ja sam shvatio da ne mogu ljudima pružiti pravdu. Ja sam im pružao u prvostupanskoj odluci. Ono A onda koji... je došla politika, ali svi drugostupanski sudovi dakle, su politika. u Hrvatskoj ne, postoji, ne postoji, postoji, postoji politika. Postoji politika. I zato ste sad Znači, znači smješna je priča. Joj, on se mješa u... Pa politika vodi sudstvo. Znači, zato i postoji u Hrvatskom pravosuđu predsjednici sudova koji dodjeljuju predmete kome i kako, koji znaju da ih moraju riješiti na pravilan način. A ta trgovina vam se odvija kako? Vi ako ste predsjednik odjela, vi morate raditi jednu trećinu posla u odnosu na drugog suca. Pa to nije baš mala stvar. Za istu plaću i onda vi dobijete predmet i znate kako ga morate riješiti. Francuske revolucije, trodi obe vlasti. A to su priče znači, za malu djecu. Znači, to je moguće. Ja sam već govorio o tome sto puta. Znači, prvo mora se ukidati ukidati funkcija predsjednika suda. Mora se ukinuti funkcija predsjednika odjela. Svaki sudac mora biti, znači, mora biti potpuno ravnopravan. I imamo automatsku kompjutersku dodjelu predmeta koje zadiranje u nju je minimalna kazna 10 godina zatvora. Jer je to jedno od najtežih dijela protiv građana Republike Hrvatske. To je puno teže dijela nego od korupcije. Ako neko proba, taknuti u sustav automatske dodjele predmeta. Ako nas on ne postoji. To je, to je znači sad stavite tri predmeta ja, tu, diri, četvrti diri, gore i onda kao ide automatika. To, to znači, znači to su vrlo jednostavne stvari. Do suca doći, ako ne ide linija predsjednik suda, predsjednik odjela je Nemoguće, pa ko, ko bi se to usudio? Dobar dan, gospod sudac. Znate, ja bi neke htio, evo, hoćete malo da To ne postoji. postoji. Kod nas postoje sudove za koje se otvoreno kaže oni su na strani jedne političke opcije, to su vam u Zagorju u ovi, ne? A onda, ako žele druga polopci, politička opcija imati predmet, onda ga deložira u Šibenski sud, Jel tamo sinkope imaju. Imamo, isti? tako, ali imamo još jednu, osim ove linije, imamo jednu nezamislivu liniju, što je stvarno nezamislivo. Znači, čak niti u Jugoslaviji je to bilo nemoguće. Gdje, gdje su vam suci i odvjetnici ovoga, muži žena. I, I oni rade na jednom sudu. To je dan danas tako? To je uvedeno u Hrvatskoj. To tako nije bilo. Znači, to u Jugoslaviji nije bilo Znači, to u... zna se da je to nemoguće. Da je to ne korupcija. To je postotna korupcija. Znači, to je nešto što, što je sumanuto. Znači, i sad imate samo zabranu da vaš suprug ili vaša supruga ima predvjet kod vas, ali ima kod vaše prijateljice. I A to nije. To... A nekada je bilo znači najstrože zabranjeno. Ni, nije bilo zabranjen brak između, između sudaca i odvjetnika, naravno, ali ti ne možeš, ako ti je supružnik sudac u Zagrebu, ti ne možeš raditi u Zagrebu, ti možeš raditi u Splitu, Dubrovniku. Koliko vam treba vremena da te elementarne suštinske nepravde? Ako imate, ako imate znači 76 šest ruku u zrak pa 14 dana zato što ne, ne, dana. ne 14 dana Znači imate stupanje na snagu potpisivanje od predsjednika, iako u Hrvatskoj, znači predsjednik, znači prije predsjednik mogao odbit, odbit potpisati zakon, sad ne smije odbit. <laughs> sad imate Ustav koji ima odredbu da on mora potpisati, pa ne postoji takva odredba u nijednom normalnom zakonu, kamoli u Ustavu. Ne može se nekog tjerati da mora, to ne postoji u pravu. I ovaj, znači imate donošenje izlašavanja u Saboru, potpis, stupanje na snagu i to je to. Znači ja ne govorim ništa što nije već napisano u austrijskim i njemačkim zakonima. Od slova do slova prijevod fini tehnički tri prevoditelja, hvala lijepa, hvala lijepa. Ali od slova do slova. Sa tom nepravdom se borite zapravo cijeli život i vidjeli ste ih ovdje. Nažalost imali ste te prilike vidjeti i u Europarlamentu. Za vas je bio uh, mrak vam je pao na oči onaj dan kad je proglašena pandemija covida kada su vas potirali zapravo iz europarlamenta sa mjesta gdje se trebao svo, sav um sva esencija europe naći od vas političara preko znanstvenika da riješe taj problem oni su vas poslali na godišnji da to je što to, govori o e, što, to govori o svemu tome znači da se do, događa enormno odstupanje od standarda prava znači ako, ako se susretnete s nekim problemom evo rat ukrajina rusija svi Vlade svaki dan raspravljaju. Zašto se nisu zatvorili svaki u svoju kućicu? Nego stalno raspravljaju. Šta se dogodilo u pandemiji, znači takozvani pandemiji covida? Prestale su važiti odnosno nisu se primjenjivale odredbe koje sve države imaju. Način utvrđivanja bolesti je maknut. Znači imali smo da bolest prema svim zdravstvenim propisima svih država Europe i svijeta ima utvrđuje liječnik. Mi smo to maknuli. Rekli smo, utvrđuje PCR test. PCR test je znači brojna istraživanja, kažu je točan do 25 ciklusa ponavljanja. Svi testovi u Europi, iako se zna i znalo je da na, od 25 do 45 posto je on 97 posto daje lažno pozitivnih rezultata. Znači ne samo da smo prekršili odredbu da lječnik utvrđuje bolest, nego smo počeli kršiti zdrav razum gdje smo znali da će 97% testova biti lažno pozitivno. Zašto? Da možemo stvoriti ogroman broj smrti. Svi propisi u Republici u, u Europi kao i u Republici Hrvatskoj imaju odredbu koja kaže da u slučaju smrti od zarazne bolesti mora se provesti odukcija. Zašto se mora provesti odukcija? Zato da bi se pod jedan spriječile lažne pandemije, kao što su bile ptiće, svinske gripe i brdo SARS-1 i tako dalje, brdo lažnih pandemija. Kao drugo, da bi se vidjelo koji organi su oštećeni koji organi su zahvaćeni i da se vidi kako lječiti. Znači, način, način liječenja je u potpunosti istraživanja i načina liječenja je obustavljeno kad nije bilo, nije bilo, znači, obdukcija nije se uopće željelo pristupiti liječenju te bolesti. Imamo način utvrđivanja smrti, što ne zna 99% građana, niti Hrvatske, niti svijeta, znači nije bio temeljem obducije, nego temeljem čega. Oni misle da je liječnik utvrđivao uzrok smrti. Naravno da nije. I to je izbačeno. Znači, a šta je uvedeno? Svaka smrt u roku od 28 dana, od dana pozitivnog testa PCR testa, znači na 45 pet se mora smatrati smrću od covida znači prvo imate lažno oboljele i onda imate lažno umrle cijelo vrijeme zašto se nisu još smjele provoditi obdukcije zbog enormnog dizanja smrtnosti i drugo da se ne bi pronašao lijek ako postoji lijek nije dopušteno raditi cjepivo. jer cjepivo je najopasniji odujek, svako cjepivo je najopasniji oblik liječenja. Ali to je sve više manje poznato. taj je vaš narativ u Vrede... to nije poznato. 99% ljudi na današnji dan to ne zna. Ne. Siguran. Narativ se sa narativ bitno... sa svakim pričanjem Saj da niko ne zna. se bitno promijenio u zadnje Ne, ne ljudi, ljudi su shvatili, glimili... oni puno bliže onome što ste vi tada pričali. U... Ljudi su shvatili da nešto nije u redu, ali ne znaju što nije u redu. Su pričali sve ove iste stvari mjesec, dva dana prije proglašenja pandemije. Dakle ta histerija koja se dogodila u svijetu je nekome pogodovala. Naravno da je pogodovala. Onda dolazimo onda dolazimo, znači dolazimo do priče tko upravlja Europom, ko upravlja Hrvatskom, tko upravlja, Hrvatsko, upravlja Amerikom. Pa to je upravo ono, bilo ono moje pitanje jednom ste mi rekli da vi na dnevnoj razini Europarlamentu donašate nekoliko stotina različitih zakona i propisa. Pa to živ... znači čovjek, no? mi, mi znamo u dva sata izglasati par tisuća amandmana. Znači nekada, nekada davno prije par godina, mi smo znači izglasavali amandmane na neki tekst znači u ponedljak. U utorak bi glasali o konačnom tekstu da bi netko mogao znati o čemu uopće glasa. Sada mi glasamo, na primjer, u jednom tekstu oko šest, sedam stotina amandmana, od kojih se većina je i je, je oni nemaju č, č, pa ima a, a ili e, o. To je 99% svih amandmana, jer time ljudi kao ovoga bildaju svoje pozicije da ih politika može svrstavati. Dakle, znači, hoćete reći da je europskim parlamentom zapravo upravljeno... Znači, šta je ključno? Znači, vi u, u 1246 glasate o šestom amandmanu, u 1247 glasate o konačnom prijedlogu za koje nitko u toj dvorani i skupštini ne zna kako on glasi. Znači, pa to je cirkus, to je Monty Python. To nije. Ali zašto je to nebitno? Zato što onaj konačni, se događa u zatvorenim vratama. Konačni tekst nije onaj tekst koji je usvojen u Europskom parlamentu, nego onaj koji je zatvorenih vrata donesen. Za u pregovorima su... jedno osobe Europskog parlamenta, Europskog vijeća. To, to, to je prva skupinica. A temeljem kojih odluka oni donose, e tu sad dolazimo. Ko je vlasnik svih najvećih kompanija na svijetu? Ali apsolutno svih. Znači imate biznis, CNN, svako može otići na internet. Imate deset top dioničara svih najvećih kompanija. Svih proizvođača oružja, aviona, farmaceutika i sve. Nećete naći niti jednu, niti jednu jedinu kompaniju koja nije vlasnik BlackRock, Vanguard, State Street. Ne postoje. I njihovi još... Dodatni fondovi. A oni su svi u međusobnom suvlasništvu. Znači, kada je nas blokirao i pobrisao mi YouTube video, išli smo vidjeti ko je vlasnik Alphabet. Alphabet je vlasnik google i BlackRock Vanguard. Onda smo išli pogledati ko je vlasnik, ko je vlasnik Pfizera moderne. BlackRock Vanguard. Opa, Miki, sve je jasno. Ko je veliki suvlasnik Facebooka? BlackRock Vanguard. I tako dalje, i tako dalje. Ko je sada u ratu u Ukrajini? Ko će obnavljati Ukrajinu? BlackRock dogovorio 50 milijardi, 120 milijardi obnovu. A ko plaća oružje, ko je vlasnik tvornica koje proizvode to oružje kojim se sad ratuje? Opet iste Da, vrlo je zapravo svijet jednostavan kad ga je jednostavnim jednost, riječnikom... Da. Ja sam, nažalost, došao skoro do kraja. Skoro do kraja. Znači, ja sam mislio da je problem u Hrvatskoj HDZ. Ne. Znači, strukture koje upravljaju trenutno Evropskom uniju i postavljaju karikature, to je von der Leyen Michel. Pa oni su karikature, to je, to je smiješno. Šta je to? Znači oni su toliko nebitni da je to stravično. I ovo kad se Plenković predstavlja kao bitan, pa on je bitan kao fleka na hlaćama. Bitan je u Hrvatskoj, tako se prikazuje. U EU. On je bitan u Hrvatskoj, bitan Hrvatskoj dok radi ono što mu kažu. Kada bi i malo radio, da je odbio Istanbulsku, ne bi ga bilo u roku 5 dana. To ide tako. Znači imate velike, velike interese. Zašto su sad oni odlučili uništiti autoindustriju? Ja ne znam. I dati kinezima da nam preuzmu i autoindustriju. To mi nije jasno. Ali oni koji o tome odlučuju, oni znaju zašto su to napravili. Sad će to uvesti carine, navodno, na elektroautomobile. Tako je, i onda ćemo imati električne automobile bez baterija, jer neće biti baterija, ne neće biti kineskih baterija. Sad imamo električne automobile bez uh, Litij-Ionskih baterija, nego sa kobaltom i željezom. A to je iz Afrike gdje je BRICS vlada. Da, to... Uh, Viste se... I od kud dolazi kobalt? Vi ste uh, Svakim danom ste zapravo živi svjedok uh, preraspodijele moći unutar Europarlamenta. Vidjeti da se karte žestoko miješaju. Vidjeli ste promjenu vlasti u Nizozemskoj, u Švedskoj, u Finskoj. Naprosto EPP, ta grupacija kojoj pripada i Plenković, gubi tlo pod nogama. U EPP, ovo što ste rekli, da je on možda poznat u Hrvatskoj, ali on je veliki anonimas, anonimac u Europi, U tom EPP-u dva ključna imena je on i Mico Takis i von der Leyen. Znate li nekog vi. Znači, Plenkovića je čulo neš, dosta ljudi u Bosni i Hercegovini, 150 ljudi u Sloveniji, izvan toga, niko ne zna da taj lik postoji. Niko ne zna da on postoji. Morat, će, morat ćete se složiti da on uspješno zapravo žonglira sa političkom situacijom u Hrvatskoj, i iskorištava sve mogućnosti koje su mu pružili. Naravno, on je, on je vrlo sposoban igrač. On, on, on je jednu stranku uh, iz konzervativno-desne, rodoljubne, patriotske transformirao u globalističku. On je ju očistio. Znači, u HDZ-u nema, to je ono što sam rekao. Znači, s tuđmanovim HDZ-om ima više Tomaševića možemo nego Plenkovića hdz Tamo nema ljudi, mislim, A pa ko, ko ga... bi mogao biti okružen tolkim kriminalcima i korupiranim likovima i da voli svoj domovinu? Pa ga to je nemoguće ljudi koji su na... Pa znači on, je, on je očistio i doveo je sve svoje iz Parkića, Klupica, ne znam, valjda iz Vrtića, sve je pokupio srednje škole. Pokupio je svoju ekipicu, valjda koju je upoznao putem. Pa vidimo da, da u Hrvatskoj niko nikad nije čuo ni za jednog ministra. Pa ko su ti ljudi? S koje, s koje kahlice su oni izašli? Šta je to? Pa lakše je s njima upravljati. Tako je. Ali Plenković je nekoliko puta inteligentni lik od von der Leyen i Mišela. On je dva koplja iznad. Samo što je zlica. Plenković je zlica. Znači njemu do Hrvatske je stalo kao i nama do neke izmišljene države koje možda niti ne postoji. On je zao čovjek, ali je uspješan ovdje. O... Pa kako ne je bio uspješan kad ima sav novac svijeta? I sve poluga vlasti Znači ono, vi samo odete, zadužite. Znači ako imate nekog lolu u u nekom slavonskom malom mjestu i on ode i zaduži kuću, proda kuća, hipoteka, Ho, on je zao čovjek. A mi tu imamo čovjek diže plaća, kako ih diže? Pa zadužio nas je za 50 generacija. Znači pa mi ne proizvodimo dovoljno da imamo za 40% posto mirovina mi za svaku isplatu mirovina moramo se zadužiti pa šta mislimo da te novce baš nikada nećemo morati vratiti. Pa mi smo to već platili. Ostali smo bez svega, bez svih velikih trgovačkih društava, bez izvora vode. Ostajemo bez svega. Kako će izgledati Hrvatska, bude li HDZ i Plenković i dalje ostali na vlasti? Kako će izgledati Hrvatska, bude li druga opcija dobila priliku da pokaže što može? Vi ste jedan od onih koji nikada nisu imali zapravo priliku pokazati što može. Pa jesam. Znači, ja sam upravo to radio, ali u svom sudačkom, gdje, dakle, nikada nisam osporen niti u jednoj najmanjoj crtici koju sam govorio tri godine. A zašto? Zato što za sve postoji odredba na koju sam se ja pozivao. I moja tumačenja i sve niko nikada nije osporio. Znači, niti u predstečajnoj, niti u Agrokoru tamo gdje sam imao mogućnost gdje sam bio na vlasti. Bio sam sudac i obnašao sam sudačku vlast. Jer sudac obnaša politično. sudačku vlast, ne sud. Znači svaki sudac koji ode na livadu je sud. Je obnašatelj sudačke dužnosti. Zgrada je zgrada. Evo sad u potresu više niko nije u tim zgradama. A trgovački sud i dalje postoji. Zato što Trgovački sud i Općinski sud su suci koji... A pa znam, ali vaše odluke su znali poništiti? Naravno koji? da su znali. Pa, da li povod... naravno... Pa ima ih bezbroj. Znači bezbroj. Znači najluđe od svega je kad je jedna firma u predstečenju zakasnila e, žalbu iskazati. I imamo potpis, datum. I onda su rekli, a ne, taj datum na, se ne računa, nego kad je moja suradnica unijela u kompjuter, a vi u jednom danu morate unijeti tisuću stvari u kompjuter, u taj sustav, koji je iznimno spor i loš bio. I ne možete, nekad imate dva, tri dana da samo unosite. Znači, kako je to sumanost? da u, u 30 milijuna e, predmeta sudskih je ono što piše na dostavnici, a samo u ovom je kad je unešeno u kompjuter. Pa onda moramo revidirati sve ovih 30 milijuna predmeta i tako da. da, je, da je. Ali niste mi odgovorili na to vrlo jednostavno pitanje kako će izgledati Hrvatska, nastavimo li ovako i kako će izgledati Hrvatska, budu li dobili znači, priliku ljudi isto kao i poput danas. vas. Znači, ako prilike. oni nastave, HDZ s bilo kojim koalicijskim partnerom, mi smo zemlja tužnih ljudi. Zemlja tužnih ljudi koji odlaze, prat suđe i to ne u jednom kafiću, zato što vam vani kafići rade po dva, tri sata. Pa onda radite u tri ili četiri kafića i restorana u jednom danu. Radite cijeli dan. Znači tamo nema ko kod nas kafice otvori u 9 ujutro pa radi do 11. Ne, on radi od 9 do 11, drugi radi od 11 do 1, treći radi od 1 do 3. Zato da možete imati jako puno račiti kafića i pa, restorana i da su oni radi. To ne znači, ne znači, tužni ljudi tužni i frustrirani ljudi. Kao što sam i ja tužan i frustriran. A hoće li biti veseli ako dođu ljudi poput vas na vlast? Pa naravno da hoće. Zato što će imati ošćaj pravde. Lijepo vas je vidjeti još uvijek u godinama 13-godišnjaka koji nije izgubio vjeru, volju i ideale. Ništa drugo nego da pozovete zapravo sve ljude koje slične brige more da se uključe u pravo i pravda i da pokušaju svi zajedno promijeniti ovaj svijet u kojem živimo. Naravno, što nas više bude, to smo jači. Imate li kakvu poruku za kraj za sve te potencijalne članove, pristaše, promjena, ne samo prava i pravde? Vi očito ciljate na puno širu skupinu ljudi nego članova vaše stranke. Da bi se, da bi se mogao biti i da bismo mi imali osjećaj da zastupamo veliki broj ljudi, veliki broj ljudi, se mora učlaniti. Znači, ne mogu ja, ako iza mene ne stoji veliki broj članova, pa onda ja ne zastupam puno ljudi. Meni svaki član daje snagu i energiju. Što nas je više, to smo jači. I zato pozivam i one koji se možda razmišljaju, možda nismo do sada uspjeli nešto promijeniti. Ali ako imaš i malo vjere, dođi i učlani se. Nema ništa preko noći preko noći mi nećemo ostvariti 30%. posto ali smo pokazali primjerom nema više tri hrvata tri stranke i ako nam se pridruži još barem dvoje ljudi e to će već biti prava slika i prava jezgra za okupljanje očito bi mi mogli još ovako dugo divaniti dobro nam to ide dugo se na kraju krajeva i poznajemo u vjeru u ideale u poštenje moral u pravo i pravdu ne treba sumnjati, ne treba sumnjati. Puno hvala.